Vjenčanica je riječ koja zapravo opisuje mladenkin dan iz snova. Vjenčane kreacije svakako prate trendove, modelima, stilovima ili bojom, ali mnoge mladenke njima izražavaju i svoju osobnost. U šetnji sajmom vjenčanja, u mnoštvu raskošnih haljina, našu je pozornost privukla kreativnost brenda čiji naziv opisuje jedinstvenost. The One. Trudimo se udovoljiti našim klijenticama, pa tako imamo razni asortiman. Sve što jedna mladenka može poželjeti, mi se trudimo da im to i ostvarimo u našem salonu. Ove su kreacije dašak hollywoodskog glamura. Mi smo se orijentirali na široke vjenčanice princeza kroj balske haljine, koje na sebi sadržavaju razne kristale, perlice, bisere. Kod odabira vjenčanice mladenke trebaju razmišljati o onoj u kojoj će najljepše izgledati, ali se i u potpunosti opustiti i osjećati najugodnije. U ponudi salona The One čak je 120 dizajnerskih modela vjenčanica i svečanih haljina, a kreativno osoblje, mladenkama dostupno 24 sata dnevno, vjenčanicu iz snova pretvorit će u stvarnost. Trudimo se približiti im na najbolji mogući način naše vjenčanice i pristupačnim cijenama i dizajnom. U 2015. godini u ponudi je i 80 modela vjenčanica za najam. Svaka vjenčanica može se iznajmiti isključivo i samo 3 puta kako bi mladenke dobile upravo onakvu kako je vide u salonu. Naravno, vrlo je važna i svečana večernja haljina u kojoj će mladenka zablistati nakon ponoći za nastavak bajke. Novitet u ponudi salona vjenčanica The One su i svečane haljine svjetski poznatog brenda Tarike Diz, koji posluje u 80 država svijeta na 5 kontinenata, a nakon Pariza, Londona i New Yorka sada je prisutan i u Lijepoj našoj, u zagrebačkom showroomu brenda The One. Na sajmu vjenčanja brend The One privlačio je pozornost glamuroznim kreacijama, ali i jedinstvenom prezentacijom. Definitivno bih izdvojila novu kolekciju koju smo izlagali na sajmu vjenčanja u Areni, te uspješnu suradnju sa Galileom te make-up artisticom Ivanom Purković i frizerskim studijom Kap, koji su nam omogućili da imamo ove divne modele na našem štandu i da prikažemo našu najnoviju kolekciju u najboljem svjetlu. Atraktivnosti su pridonijela i poznata lica hrvatske modne scene. Kako su se djevojke osjećale u vjenčanicama brenda The One? Osjećam se ne ko mladenka, nego ko kraljevna. Neka kraljica na krunidbi, to smo svi danas komentirali. Baš je posebna mi ova haljina, super mi je i super se osjećam. Meni je jako lijepa, znači sviđa mi se i udobna je. Nije teška, lagano mi je, lipo mi je nositi, tako da je stvarno onako prihvatljiva. Osjećam se ravno za oltar, doslovno. Samo zbog haljine, mislim haljina je dovoljan razlog da bi neko poželio se udati. Čarolija izložbenog prostora salona vjenčanica The One bila je za brojne posjetiteljice poput magneta. Neupitna je prednost ove vrste promocije. Mladenkama možemo pristupiti na drugačiji način, znači licem u lice gdje možemo objasniti i reći sve što ih zanima, oni nas mogu pitati i na kraju krajeva možemo i saznati razne informacije od njih što njih zanima. Misao vodilja ovog mladog kreativnog tima zapravo je vrlo jednostavna. Jednostavno biti drugačiji jer je konkurencija jako velika i moramo se s nečim isticati. Što reći kad su riječi suvišne? Mladenke, samo duboko udahnite i uživajte u svom najljepšem i najvažnijem danu života. Jednostavno, vi ste The One.